Želi se dakle stvoriti jedan ambijent svjetske krize gdje čovjek ne vidi izlaza, očajan je, i dolazi neki čovjek koji će u biti maknuti svu tu simulaciju, jer to neće biti realno, to će biti simulacija. Simulacija u svijetu. Maknut će simulaciju i izgledat će kao da je on spasitelj svijeta. Kao da je on taj koji je čovječanstvu donio mir, blagostanje, zajedništvo. On je donio spasenje. Kao što se je govorilo o koroni, cjepivo nas spašava. Tako će on biti spasitelj kompletne situacije, kaotične, koja je zapravo gora nego što je bila u koroni. Ona je bila njihov jedan eksperiment. Oni su bili svjesni da ona neće trajati do vijeka. Imali su u planu 2-3 godine, tako nekako to i trajalo. I to je bio eksperiment kako čovjek reagira pod njihovom palicom. I ne znam da smo baš dobro prošli taj eksperiment. Mi smo kasnili dosta za drugima, možda pol godine. Znači, mi kasnimo i u dobro, ali kasnimo i u lošim stvarima. Pa skoro mislim da će sudni dan kod nas kasniti, pa dan neće odbrati. Da se obratimo. Malo za kasnije, imamo vremena, onda ćemo mi čuti tamo negdje je došao, onda ćemo mi u Hrvatskoj se napremiti. Ispovijedati, jedan tjedan, evo, dosta, da ispovijedimo sve. Brzo ćemo zarediti sve ostale da mogu da rješivati. Biće svećenika. Dobro, evo sad malo šale. Evo sad ovo, ne znam, je li to strašno slušati ove stvari? Nije lako. Evo sad vam želim reći da to nije bezvanredna situacija. Ovo će biti problem najveći za one koji će to slušati i htjeti živjeti tako. A kršćani će proći na drugi način. I želim vam prezentirati jedan način koji je biblijski, kako se ovom sustavu suprotstaviti. I to je nešto što sada dajem sve sile u to, stvaram u svoje župi, u svojim župama, pa evo, ako vam se bude svidjela ta ideja koja je biblijska, onda ćete vi i u Splitu to raditi. Nije nužno da vas bude puno, dovoljno je nekoliko obitelji da se udružite i da živite radikalno kršćanski. Prvo što možemo učiniti u ovom svijetu je prorokovati, ovo to činimo. Znači, mi želimo raskrinkati zlo, zašto vam govorim, da ih raskrinkam, da vidite kako oni to rade, pored naših očiju, čak nam prikazuju to unaprijed, ne javljuju i rugaju nam se više. Kako smo mi slijepi, čoravi, kako se mi damo lako kontrolirati, sve smo vam pokazali, a vi ne vidite pored zdravih očiju. Znači, čak najavljuju te događaje unaprijed, ali mi možemo njih raskrinkati i živjeti biblijski. Znači, želimo znati što je zlo i što ne treba činiti i na što ne treba pristati da bismo odgovorili. I zato je potrebno ovom svijetu prorokovati. Mnogima se ovo ne sviđa. Znate kako su me gledali kad sam ovo govorio prije godinu dvije dana. To ja sam bio izdajica naroda i svećenika i svih. Dakle, ali tu je izašlo biti i ta služba, ajmo reći, koja je nekako se skrivala u meni, ta proročka, svi ju imamo. Ali proroci nemaju ulogu najavljivati samo buduće događaje, nego raskrinkati u prvom redu ovo što se sada događa, da ga vidimo, ono što se sad događa u Božjem svjetlu i da pravo prosuđujemo sadašnjost. To je prvi cilj proroka. Pozivati na obraćenje, obrati se vjeru evanđelju, nemoj živjeti kao oni, makar si sam, nemoj živjeti kao oni. Treća uloga proroka je onda i da najavljuju neke posljedice današnjih naših izbora i ono što će biti u budućnosti ako se narod ne obrati. Dakle, proroci ne žele propast ljudi, nego oni upozoravaju ljude što će se dogoditi ako se ljudi ne obrate. Ne možemo sami se promijeniti, možemo sami nešto pokušati promijeniti, barem ove naše koji su bližnji, obitelj i tako dalje, ali svijet je taj koji se treba obratiti, čovjek osobno. Dakle, koji je odgovor na ovo što smo sada čuli? To u ovoj situaciji su bili slično i prva kršćanska zajednica. Oni su bili zabranjeni, proganjani, ubijani, i trebali su izmisliti
Duh Sveti je nadahnuo model koji odgovara svim potrebama prvi kršćana. Nije bila samo potreba za slavljenjem liturgije, nego je bila potreba i za hranom, kako preživjeti, kako prehraniti obitelj, kako ćemo opstati u ovom svijetu. To su sve pitanja koje nas muče. I oni su se ujedinili, oni su oformili zajednice. I lijepo nam opisuju djela apostolska što su oni činili. Sad ću vam citirati jedan dio što je Isus rekao da se čini, Lukino evanđelje, a onda djela apostolska. Isus je rekao, tko ima dvije haljine, neka podijeli s onim koji nema. U koga ima hrane, neka učini isto tako. Dakle, dijeljenje dobara. Dijeljenje dobara. I što su napravili prvi kršćani? Kaže ovako, svi koji prigrliše vjeru, bijah uzdruženi i sve im bijaše zajedničko. Sva bi imanje i dobra prodali, porazdijelili svima kako bi tko trebao. Svaki bi dan jednodušno i postojano hrlili u hram, u kućama bi lomili kruh, te u radosti i prostodušnosti srca, zajednički uzimali hranu, hvaleći Boga i uživajući naklonost svega naroda. Gospodin je pak danomice zajednici priduživao spasenike. Umjesto da se vjera ugasi, vjera je rasla. Umjesto da se uništi crkvu, crkva je rasla. Dakle, ovo vrijeme neće donijeti pad crkve, nego će se crkva osnažiti i ona će se umnožiti brojem vjernika. Ne brojem ljudi, članova. Mi imamo u svijetu oko 2 milijarde kršćana. Možda za malo manje. Katolika najviše od toga. Ali, kvalitativno, koliko ima tu vjere? Ali, prva crkva je živjela tu vjeru do kraja. I sve su dijelili. Evo u tom smislu, pokušavam i idem naprijed u tom smislu i Bog šalje ljude da se u župi, odnosno oni di jesam, oformi zajednica koja će živjeti po modelu prve kršćanske zajednice. To znači od Božje providnosti sve će dijeliti, zatim proizvodnja svoje hrane. U tom smislu, ako ti zatvore dućane, mi imamo svoju hranu. Neovisnost, ako je moguće, i o vodi. Znači, imali smo nekad, ljudi su imali svoju vodu, je tako? Zato smo kopali bunare, imali ste kuće, jeste imali ne znam koliko prostora za vodu, ljudi su od tu vodu pili, je tako? Koristili su i čak i za toalet i tako dalje. Treće, neovisnost o liječenju, to znači skupiti oko sebe liječnike koji će vas liječiti. Imali smo u koroni skoro da nisi imao pravo na liječenje ako nisi cijepljen. Izgubiš zdravstvenu skrb. Pristup lijekovima, prirodni lijekovi, dakle osobe koje će se time baviti. Sjemena koja će biti moguće usjemeniti, ona stara sjemena, koja se mogu sjemeniti dalje, koje ne moraš kupovati ponovno. Zatim, neovisnost isto tako o školstvu. Pitanje je koliko će dugo još u školi biti nekakav normalna nauka. Ili će nam svu ovu agendu baciti tako da u školi peru mozak djeci. I druga stvar, koliko je škola duhovno sigurna više za djecu. Danas imate već sigurno ste primijetili, djeca koja više ne mogu ići u školu, one osjećaju ogromne strahove unutra, ne mogu opstati u razredu, osjećaju se jako loše, to su duhovni problemi. Znači, sve više psihičke bolesti, porast psihičke bolesti. Dakle, u tom smjeru da i zajednica treba služiti kao jedno mjesto oporavka, duhovnog, psihičkog, u svakom smislu. Jednog oporavka od svijeta, da se može čovjek doći i napuniti. Zatim, isto tako, jako važno, formacija. Mi ne smijemo očekivati od svijeta da će nam formirati zrele muževe i žene. Da će nam formirati zrele obitelji. Svijet će protiv toga ratovati. Dakle, mi trebamo formirati ljude koji će stasati u zrele muževe i u zrele žene. I da se to posloži onako kako Bog zapovjeda. Znači, imate u crkvi i u svijetu porast feminizma. Što želi feminizam? On želi podrediti muževe. Prva stvar da muževi ne budu uopće muževi. A drugo, podrediti ih sebi. A što kaže Biblija, Božja riječ? Dakle, muževi su oni
koji trebaju voditi, tako, ali dakako komunikacije. No oni to žele sve izokrenuti. Žene postaju muževnije, a muškarci postaju više, žele postati kao žene. Ili nemaju više onu čvrstinu, nemaju identitet i tako dalje. Evo dakle, u tom smislu treba ojačati obitelji i ne pušati da nam svijet formira ljude, djecu, da budu zreli muževi, zrele žene, nego to činimo mi. Vratiti se životu starih. Što su stari živi? Oni su bili prvo slobodni od nas, radili su sami za sebe, išli su u polja, njive, pa su onda ono što su imali prodali višak, nešto su dali drugima, pa su od drugih kupili što treba njima, dijelili su, pa zatim još važne stvari. Blagosivila se zemlja, polja, njive, molilo se za dobro vrijeme, kako mi sad vrijeme imamo, divlje, a da li molimo za dobro vrijeme, onda zatim zahvala za plodove, prinos prvina, kome se davaju prvine, svećenicima, danas svećenik dobije onako što ostane, ili mi samo sve riješiti novcima, ali to nije ono pravo, ubili imamo i desetinu i tako dalje. Zatim, sve se u biti radilo i stavilo Boga na prvo mjesto. Bog je taj koji nam daje dobro vrijeme, Bog je taj koji nam daje plodove, Bog taj koji brine za nas. Ako molimo, Bog će davati. Također treba voditi računa da oni razmišljaju o ovome, da će oni možda pokušati se osamostaliti. E sad, da li oni imaju način, a imaju, da zatruju zemlju i tako dalje. Pitanje je hoće li zemlja koja se ne blagosljivje, koja nije blagoslovena od Boga, da će ona rađati. Evo, dakle, to je jedno od načina koji se možemo suprotstaviti ovoj agendi, živjeti dakle u zajednicama, kršćanskim zajednicama koje vode laici, mogu voditi laici, ali uvijek je povezan sa svećenikom jer oni davaju sakrament, ispoved, euharistija. Kada budem vam govorio o situaciji u crkvi i što se događa, onda ćete vidjeti koliko je važno biti ostati povezan sa svećenicima. Dakle, mi ne smijemo računati na to da će nam oni sami ljudi i svijet dati što nama treba, nego na vrijeme se izboriti i činiti da raste zajednica, da se živi po modelu prve kršćanske zajednice. Što je sprečavalo da se neke stvari pokrenu? Prva stvar, ljudi su dosta kalkulativni i nekako se i ta ideja iskristalizirala s vremenom. Iz početka sam mislio to malo više učini da bude i u svjetovnom smislu priznato ili pak da napravimo jednu zadrugu pa onda povučemo neke novce, fondove i tako dalje. I što se dogodilo? Ljudi razmišljaju na taj način. Što ću ja od toga imati, koliko ću ja goriva potrošiti da dođe na taj teren, pa gdje ćemo mi to posijati, pa što ćemo od toga imati. I to, taj način razmišljanja je onako nebiblijski. Treba se pročistiti naša nakana. Znači da ta zajednica živi od Božje providnosti i sve dijeli. Evo sada, još imamo nekih pol sata pa ćemo praviti pauzu, ali imam još vremena da počnem govor iz knjige Otkrivenja, gdje ću pokušati vidjeti, odnosno protumačiti knjigu Otkrivenja i vidjet ćete kako zapravo ovo što se danas događa se u mnogome poklapa s onim što piše knjiga Otkrivenja. Oni dakle žele stvoriti svjetsku krizu i vidjet ćete kako se to događa i u knjizi Otkrivenja. Dakle, da bi došao na scenu ono što mi zovemo Antikrist. O Antikristu, tom pojmu, govori Ivan apostol u svojoj poslanici. Postoje i drugi nazivi za njega, ali ja ću početi prvo s ovim nazivom jer često nam je poznat i taj pojam treba prvo dobro poznavati. Kaže Ivan apostol u drugoj poslanici, drugo poglavlje, 18. do 23. redak, kaže ovako: djeco, posljednji je čas i, kako ste čuli, dolazi Antikrist. I sad su se već mnogi antikristi pojavili. Odatle znamo da je posljednji čas. Od nas iziđoše, ali ne bijahu od nas. Jer kad bi bili od nas, ostali bi s nama. Ali neka se očituje da nisu od nas. A vi imate pomazanje od svetoga
i znanje svi imate. Ne pisah vam zato što ne biste znali istine, nego jer znate da nikakva laž nije od istine. Tko je lažac ako ne onaj koji tvrdi da Isus nije Krist? Antikrist je onaj tko niječe oca i sina. Svaki koji niječe sina nema ni oca, a tko priznaje sina ima i oca. A vi što čuste od početka, u vama nek ostane. Prvo što kaže Ivan, da je antikrist osoba, da su se već mnogi pojavili, da su oni izašli od njih. To znači kao da su bili dio njih, ali su se odvojili. On izlazi iz ambijenta vjere, odnosno iz ambijenta zajednice. I oni se odvajaju. Drugo što kaže da antikrist niječe da je Isus Krist. On niječe da je Isus spasitelj svijeta, da je on došao u tijelu, da se Bog utjelovio. I kaže onda kasnije, onaj ko niječe oca, on niječe i sina. Odnosno, tko ne prizna oca, odnosno ne prizna sina, nema ni oca. Evo, kad smo govorili ono da se danas želi relativizirati sve, pa reći sve je to isto. Nije isto. To je govor antikrista. Drugo je što mi nećemo reći da čovjek koji nije kršćanin, da će on propasti, da za njega nema spasenja, da će on, da on upropašten za vječnost. To crkva ne uči. Ali da je Isus Krist jedini spasitelj, to crkva uči. I ako se spasi, spasit će se po njegove muci. I mi nastojimo čovjeka dovesti do punine istine, odnosno do onoga što je Bog objavio, kako se Bog objavio. Nećemo propustiti to učiniti. I druga stvar, čovjek koji ta naveštaj čuje, dužan je u svojoj savjesti promisliti i ako osjeća i vidi i spoznao je da to je istina, dužan se krstiti. Jer kaže Isus, koji uzvjeruje i pokrsti se, bit će spašen. Antikrist dakle niječe Krista, zašto? Zato što će on reći ja sam Krist. Isus Krist isto govori, mnogi će u posljednje vrijeme reći ja sam. Evo ga ovdje, evo ga ondje. Jer će biti takav kaos, znači ljudi žudica prorocima. I kaže da će u to vrijeme ustati mnogi lažni proroci. Sveti Pavao kaže da će ljudi u posljednjim vremenima tražiti učitelje kakvim god je ušima. Dakle, ljudi će tražiti proroke, ali će tražiti lažne proroke. Ono što njima godi ušima. I to je opasnost za nas u crkvi. Da počnemo govoriti ono što odgovara svijetu. I ušima svjetovnjaka, ljudi koji nemaju cilj obraćenja i još više ih udaljiti od obraćenja ako im kažemo laž. Jer kaže da je ono što će antikrist govoriti od laži. Kaže nema istine u laži. Druga opasnost, poluistina. Poluistina. Ako mi učimo poluistinu, a ne učimo cijelu istinu, ili ako navještamo pola evanđelja, a pola izostavimo, to je isto laž. To isto nije istina, nego je laž. Đavo ako hoćete, isto će reći jedan dio istine, ali govori ciljem da podvali ovaj drugi dio. Zato ćete vidjeti da đavo citira Bibliju, citira Božju riječ, s ciljem da uništi čovjeka. Evo zato, antikrist, ako gledamo iz ove perspektive, ima posvuda. Mnogi kažu, evo na primjer, mene izaberite, ja ću vas spasiti. Jel to govor antikrista? Nećemo vas ni spasiti, neću vas ni ja spasiti, jedan je spasitelj, Isus Krist. Model antikrista imamo i u Starom Zavjetu, u jednom čovjeku koji je sebe proglasio Božjim očitovanjem, Epifanijom. A to je bio Antioh Epifan. Sada se, ako ste na dnevnim istama, čita Druga knjiga Makabejica, kako je on uspio zavesti židove. I što je prvo napravio? Prvo je htio, nagovorio ljude da uđu u savez sa drugim poganskim narodima. Došao je taj glas, mi smo sami, nama je ta samoća donijela puno problema, puno su nas napadali izvana, morali smo se braniti. Hajdemo mi ući u savez s drugim narodima.
onda će nas oni zaštititi. To je bio prvi korak. Što se dogodilo s nama nakon rata? Koliko smo izdržali do novog saveza s narodom? Neki par godina. Što nam se dogodilo? Jesmo se spasili. Dakle, to je prvi korak. Uđemo u savez, ništa s poganima. Drugi korak, ajdemo mi malo i živjeti kao pogani. Pa su počeli na određenim uzvisnicama podizati žrtvenike i žrtovati tim idolima. To je drugi korak. Treći korak, ajmo se mi sprijateljiti s kraljem. I onda je kralj pomalo nagrizao stanovništvo i navalio na hram. I rekao je s vremenom da su taj hram unesu idoli. Kasnije, nek se izbaci sve sveto iz hrama, uključujući i ljude. I počelo je progonstvo židova. Nasilno, tko god nije htio klanjati se Antiohu Epifanu, njegovim idolima, slaviti grozotu pustoši, točno tim imenom u Starom Zavetu se spominje, grozota pustoši, uveo grozotu pustoši u hram, morao je pobjeći gdje su bježali u nekakve divljine, u šume, sakrivali su se i tu se okupljala vojska koja ga je kasnije porazila. Ali mnogi svećenici, mnogi ljudi su uzeli i slavili pod navodnike tu njegovu liturgiju. Dakle, svećenici uvijesu da prinose žrtve Bogu, prinosili su žrtve za Antioha Epifana. To vam je model Antikrista u Starom Zavetu. Isus koristi taj termin grozota pustoši, govor koji se ne odnosi na Stari Zavjet, nego će doći nama u Novom Zavjetu, odnosno u posljednje dane. I to je jedan od znakova da smo sigurno u vremenu kad dolazi Antikrist. Mi smo mogli iskusiti jedan dio već progonstva, jedan dio kad nismo smjeli slaviti sakramente. Bilo nam je zabranjeno udjeli bilo koji sakramen čovjeku, ljudima, osim u smrtnoj opasnosti ili održati sprovod po strogim mjerama. To je najava, ali to nije grozota pustoši. Sada ću reći malo o ambijentu dolaska Antikrista, o tome govori i Biblija i sveci. Isus govori o ambijentu. Ako čitate Markovo evanđelje, 13. poglavlje, Lukino evanđelje, ona poglavlja prije muke, prije nego što su ga ulovili, uhitili, on govori o posljednjim vremenima. Ja ću citirati Markovo evanđelje. I ovako kaže Isus, kad su ga apostoli pitali kad će se to dogoditi, na koji znak i tako dalje, Isus je ovo rekao apostolima, učenicima. Vi pak pazite sami na sebe, predavat će vas vijećima i tući vas u sinagogama, i pred upraviteljima i kraljevima stajat ćete zbog mene, njima za svjedočanstvo. A treba da se najprije svim narodima propovijeda evanđelje. Možemo reći da se već ovo stvarilo. Ali nastavljam. Kad vas budu vodili na izučenje, ne brinite se unaprijed što ćete govoriti, nego govorit ćete što vam bude dan u onaj čas. Duh Sveti će govoriti po vama. I to se ostvaruje. E, onda dolazi nešto što se nije ostvarilo. I kad vidite da grozota pustoši stoluje gdje joj nije mjesto, tko čita neka razumije, koji se tada zateknu u Judeji, neka bježe u gore. Tko bude na krovu, neka ne silazi i ne ulazi u kuću da iz nje što uzme. I tko bude u polju, neka se ne okreće natrag da uzme ogrtač. Ja o trudnicama i dojljama one dane, a molite da to ne bude zimnje, jer će onih dana biti tjeskoba kakve ne bi od početka stvorenja koje stvori Bog sve do sada, a neće ni biti. I kad Gospodin ne bi skratio dane one, nitko se ne bi spasio. No poradi izabranih koje on sebi izabra, skratio je on te dane. Ako vam tada tko rekne, evo Krista ovdje, eno ondje, ne vjerujte. Ustaće doista lažni Kristi i lažni proroci, i tvorit će znamenja i čudesa da, bude li moguće, zavedu izabrane. Vi dakle budete na oprezu, evo, prorekao sam vam sve. Isus spominje grozotu pustoši. To je jedan od znakova da smo zaista u vremenima o kojima govori sveti Pavao i Isus Krist,
i knjiga otkrivenja. I to se još nije u puni dogodilo. Neke naznake smo isto imali, ali nije se još dogodilo do kraja. I ono će prethoditi dolasku Antikrista, odnosno jedan dio će već biti prisutan, a onda će ga on staviti u puninu, odnosno koliko Bog bude dopustio. Ništa neće on moći napraviti što mu Bog ne dopusti. I zato kad gledate u Otkrivenju, kaže se zvijeri bi dan koju je dao. Bog joj je dopustio to. Nije ona činila što ona hoće, bio je dan sa određenim ciljem. Zašto je to Bog dopustio? Vidjet ćemo kasnije. Ta zvijer ne pobjeđuje. U knjizi Otkrivenja zvijer ne pobjeđuje, nego je poražen. I poražen je i zmaj. Vidite, na području vjere se priprema teren za grotu pustoši. I sada ću malo reći nešto što sveci govore, opisuju isto ambijent dolaska Antikrista. Vrlo precizno opisuje sveti Bonaventura i navodi 12 znakova koji će biti prisutni prije nego što se Antikrist pojavi i u vrijeme kad bude djelovao Antikrist. Prvi znak kad će on doći, kada starci izgube zdrav razum i mudrost. Moram priznat, puno sam mudrosti čuo od starih. Nema više tone mudrosti, više nije ono stara sjeda kosa mudrosti. Drugo, kada kršćani izgube vjeru. Treći znak, kada puk više ne bude imao ljubavi, koliko se ohladnila ljubav. Četvrto, kada bogataši izgube milosrđe. Peto, kada mladež više nikoga ne bude poštivala. Šesto, kada siromasi izgube poniznost, skromnost. To sam osobito označio. To je zaista specijalno. Da siromah više nema osjećaj da se moli Bogu da ide u crkvu, nego ubije se od posla da mogu nešto da prežije. Nikad to nisu siromasi radili. Uvijek su bili, evanđelje kome se navješćivalo? Siromasima. Jesu oni najotvoreniji Bogu? Ne misli se samo na to fizičko siromaštvo, ali siromasima se navještalo evanđelje. Jadni, ubogi, vi koji ste ostavljeni od svijeta, pa vi biste trebali prvi se okrenuti Bogu. Sedmo, kada žene izgube čednost. Mi u crkvi vidimo to ljeti, a i zimi nekad. Osmo, kada brak izgubi trajnost. Deveto, kada klerici izgube čast i svetost. Znači, kako se danas govori o svećenicima? Pa to su najomrženiji ljudi, pogotovo nas tamo gdje su komunjare ove potocima i ove rijeke, oprosti na izrazu. To nema poštovanja, nima. A onda da još griješimo nešto i napravimo nešto što je zaista vrijedno kritike, one je žestoke, onda ne znam šta bi bilo. Znači, kad klerici izgube čast i svetost moramo priznati. Znači, kritika vrijedi, ali moramo ju, što se kaže, svećenici ne padaju s neba, izlaze iz svijeta i tako. I dobro da ih još ima. I evo, naše obitelji su mjesta gdje su oni iznikli. Evo, kako smo rekli, govorili o obiteljima, tako nekako i se to odražava i na svećenike. Iako zaista Bog čini čuda, imamo prekrasnih mladih zvanja i to je stvarno Bože čudo, to ne znam otkud izlazi. Očito s neba dolazi taj Duh Sveti koji zapali. Deseto, kada redovnici napuste istinitost i strogost. Prvi su redovnici bili prvaci u krepostima, posebno onima koji su bili specijalni za taj red. Danas se to gubi. Danas su veći biznismeni frateri nego mi svećenici. Neću mi biti izgleda vrati, ali evo, znaju snovce. 11. Kad se prelati, misli se na biskupe, kardinale i papu, više neće brinuti za upravljanje, za svoju službu i kada izgube dobrotu.
I 12. a to se već odavno stvarilo, kada gospodari zemlje izgube pobožnost i velikodušnost. Koji je to pobožan više? Možda mađarski ovaj Orban, nešto još. Poljaci, ajde, još se drže. I ne znam ko još, Amerikanci, ali bio je Trump, iako ne voli ga ljudi, ali uvažavaju vjeru i molili su se nad njim i za njega, išli su u Bijelu kuću i molili u njoj i slavili Boga. Toga više nema. Da, bio je podržavao i život i nije slijedio u agendu globalista, nije bio globalist. I jako su važni ti izbori u Americi. Ako ovi tu pobjede, ovo je druga strana, ne znam, ne piše nam se dobro. Trebamo moliti jako puno jer to je dosta važna pozicija i mogu se puno stvari još odgoditi ako se na te odgovorne pozicije postave ljudi koji žele barem dobro čovjeku. E sada još pokoji svetac, sveti Ivan Damašanski kaže i govori o Antikristu i njegovoj majci. Sad zamislite ovo. Njegova će majka tvrditi da ga je rodila ostaviši pritom djevicom. Na koga to postiče? Na majka. Sve imitira, vidite, sve imitira. Sve želi izokrenuti. On će vladati od mora do mora. Taj će Antikrist biti nezakonito dijete pod potpunom vlašću Satone. Dok će Bog, poznavajući njegovu upravo nevjerovatnu buduću izopačenost, dopustiti đavolu da ga u potpunosti i trajno opsjedne od samog trenutka njegova grešnog začeća. Hildegarda, sigurno ste čuli o njoj, ali ona je govorila puno i o zdravoj prehrani biljkama, tako, ali ona govori jako snažno o Antikristu. I opisuje jedan cijeli ambijent koji će prethoditi njegovoj vladavini i nešto kako će on biti. Kaže ovako sveta Hildegarda, pojavit će se sin pokvarenosti i propasti i kratko vrijeme vladati pod kraj svijeta. Doći će u posljednjih danima svijeta. Neće to biti sam Satona, već ljudsko biće koje će mu biti slično, te jednako u njegovoj stravičnoj glusobi. Njegova majka, pala žena, opsjednuta od đavola, živjet će u pustinji kao prostitutka. Tvrdit će da joj je sina darovao Bog na nadnaravan način, kao što je to bio slučaj s djetetom blažene djevice. Potom će je zavedeni ljudi slaviti kao sveticu. Antikrist će doći iz zemlje koja leži između dva mora, te će na istoku provoditi ranju. Vidite zašto sam rekao, ovo je arati opasni sad. Sprovodit će ranju na istoku. Doći između zemlje, između dva mora. Nemojte mu uzeti za riječ, neki kažu da je Turska. Ne znam, nisam siguran. Po opisu može biti. Nakon njegova će se rođenja pojaviti lažni učitelji doktrine. Što se pojavilo? Lažni učitelji doktrine. Nakon čega će uslijediti ratovi, glad i pošast. Podizat će ga na raznim različitim tajnim mjestima, te će biti držan odvojenim sve dok potpuno ne stasa. On će imati utjecaj i prije nego što se pojavi na sceni. Oni će ga podizati, on će se podizati, imat će velik utjecaj među globalistima, ali neće se učiniti vidljivim dok ne stasa. Namamit će ljude k sebi dajući im potpuno izučeće od pridržavanja svih božanskih i crkvenih zapovjedi, opraštajući im grijehe, te tražeći oni da povjeruju njegovo božanstvo. Prezreće i odbaci krštenje i evanđelje. Reći će da Isus iz Nazareta nije sin Boži, vidite, Antikrist, već samo prijetvornik. Reći će da je on spasitelj svijeta, a posebno će Židove nastojati uvjeriti da je on od Boga poslani Mesija. I Židovi će ga kao takoga prihvatiti. Židovi imaju obećanje da će oni postati jednostavno jedan pasti. Imaju savez Bogu. Ali prije toga morat će proći kroz ovaj ispit. I ne kaže da će svi prihvatiti, ali imate među njima veliki pokret koji nema veze s Biblijom, niti s religijom. I oni su dio ovih globalista. Oni su jako financijski moćni, bankari, ljudi koji nisu za kršćanstvo, koji su spremni zaista prihvatiti takvog čovjeka koji će nastupati u moći. I
Naravno, pod uvjetom da imaju mir u svojoj zemlji. Zašto će on sprovoditi na istoku? Da je u miri. I zato će ga prihvatiti. Odbatit će sve zakone, samo morali i vjerska načela, kako bi svijet privukao k sebi. Udjelit će posljednoću slobodu od Božjih i crkvenih zapovjedi, te svakome dopusti da živi u skladu sa svojim strastima. Sve vam je dopušteno, sve činite. I to će ozakoniti, imaš pravo na to. Vjeru će nastojati prilagoditi potrebama. Idem u crkvu kad osjetim potrebu, ste to čuli? Da. Onda ko je tu Bog? Ja ili Bog? Znači, Bog je moj serviser. Ja ako osjetim potrebu, Bog me treba servisirati. Ako me ne servisira, onda tu u crkvi ništa ne vrijedi. Ako nisam sad dobio uslišanje, ništa to ne pali. Probat ćemo s nečim drugim, ne funkcionira. Kad osjetim potrebu, ću ići. Reći će da ne trebate postiti niti svoj život zagorčavati odricanjem. Dakle, ugađaj svojim strastima. Biće dovoljno ljubiti Boga. Nekog Boga ljubimo. To njemu ne smeta. Znate što ljudima smeta? Ne smeta čak ni Bog. Ali kad kažeš Isus Hrist, oda. Kad kažeš Duh Sveti, oda. Kad kažeš Otac, oda. Ali Bog, nešto tamo gore ima. Ima nešto gore. Ima nešto gore. Bog je zajedničko svima. Pa kome to smeta? To je termin koji je zajednički svim religijama. I nam. To nikom ne smeta. I zato kasnije ćemo reći kako ovi koji žele iznutra uništiti crkvu rade. Propovijedat će slobodu, slobodnu ljubav i raskinuti obiteljske spone, te tvrditi kako grijesi i poroci nisu to što jesu. Dakle, to je jedna slabost. To trebamo tolerirati. Dolasku će Antikrista neposredno prethoditi glad i potresi. Sad gledajte kako idemo. Ratovi, glad, bila je pošast, potresi, događaju se tako, imali smo potrese. Po raznim mjestima, bude se vulkani, presušuje se, to je jedno od proroštva u Starom Zavjetu, da će prije dolaska Mesije prosušiti rijeke gdje će proći Mesija i tako dalje. Evo, ovo je proroštvo koje opisuje ambijent dolaska Antikrista i sad ću sažeti ono što će biti prije nego što on dođe, što se treba poklopiti. Ratovi i veliki sukobi. Isus kaže, to je samo početak nevolje. Drugo, katastrofe na raznim mjestima. Sile će se nebeske poljuljati, kaže Isus. Ove klimatske promjene. Mislim, ima nešto, ali gledajte, to nije uopće vezano za to što se govori, nego to vezano za čovjeka. Imamo li mi u Bibliji pad prirode? Imamo mi u Bibliji pad prirode? Ne, imamo pad čovjeka, tako. Ali čovjekom je pala i prirode, došle su bolesti, smrt, sve moguće nesklad između životinja, sve je došlo s padom čovjeka. A to nije nešto jednom zavet, to je dinamizam. Ako smo mi kako treba ljudi, bit će priroda kako treba. Ako mi padamo, past će priroda. I zato se ljuljaju stvari u prirodi, više nemamo prirodne normalne stvari, godišnja doba su se pomakla, više ni nemamo praktički, ni proljeće, ni jesen, samo imamo zimu i ljeto. Glad će prethoditi Antikristu, veliki otpad od vjere, već se dogodilo, ali čekajte još što je pravi otpad. Od morala, od Boga, otpad. I grozota pustoši, o čemu govori Isus, otkrivenje, Daniel, knjiga o Makabejcima, model Antikriste, Antioh Epifan, i ona se sastoji u više elemenata. Prvo, oskvrnuće svetog, dakle žele maknuti sve sveto iz hramova, a posebno iz onog hrama pod velikog H, to smo mi, a druga stvar, isto tako imamo ono centralno mjesto molitve. Kod Židova je to bio Jeruzalemski hram, sad ga planiraju obnoviti. Jeste zato čuli? Samo se čeka veliki svećenik. Ko će to biti? Druga stvar, mi imamo sveti hram u Rimu. Oskvrnuće svetog. To znači da se po svetinjama gasi, da se svetinje vrijeđa. Da se unosi u liturgijski prostor ono što nema veze sa svetim. One LGBTQ zastave, to je oskvrnuće.
je tako, po crkvama, šta je to naše geslo? Je to naš simbol? Unošenje idola u Božji hram i sveta mjesta, pača nama. Miješanje vjera, relativizirano, sve je to relativno, ajmo se zajedno kupiti, molit ćemo se nekom tvorcu, nekom Bogu gore, ali Isusa nećemo spomenuti. Dokinuće liturgije, e to je sad završna faza, da se ne smije slaviti liturgija, barem ne javno. I da se uvede ona liturgija koja više nema veze s Božom liturgijom. To su doživili Židovi, Isus kaže da zapustoši čeka i nas. I Daniel striktno govori da će žrtva biti prekinuta 1230 dana, to je 3,5 godine. Koliko je Isus javno djelovao? 3,5 godine. Koliko će Antikrist smjeti djelovati? 3,5 godine. Tako piše u Bibliji, još ćemo o tome i se vratiti. I relativizacija Božje riječi i podlaganje Božje riječi ljudskim autoritetima i tumačenjima. Znači, brišemo tradiciju crkve, što je u crkvi se uvijek govorilo, naučavalo. Brišemo što piše u Bibliji, sad je važno što kaže neka komisija. A Božja riječ predstavlja nam nešto, eto, nekakva knjižica koju ćemo malo koji put uzeti u ruke. A ključno je što kaže autoritet ili komisija. Dakle, otkad je to? Pa to nema veze. Ja ću citirati kasnije drugi Vatikanski koncil, šta je Božja riječ u crkvi i da to ne može biti tako.